Sastali smo se da sumiramo šta smo do sad uradili, da iznesemo neke svoje viđenja i razmišljanja kako bi naš doprinos ukupno razvoju društva, znanosti i cijelog puka BiH bio bolji. Jedan narod da bi bio kompletan mora imati sve ustanove. A najviša ustanova znanosti i umjetnosti je Akademija jednog naroda. I obzirom na ustrojstvo države, u BiH ima više akademija i mi kao narod imamo svoju akademiju sa svim onim ciljevima što imaju druge akademije u svijetu. Mi smo otvoreni za suradnju, za razgovore sa ostalim akademijama u BiH. Imamo i suradnju, mogla bi uvijek biti bolja. A ovih dana smo potpisali upravo sporazum sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti iz Republike Hrvatske i počeli smo se dogovarati i praviti zajedničke planove i zajedničke nastupe. Što smo mi posebno zadovoljni. Hrvatska akademija znači hrvatskom narodu ono što svakom drugom u svijetu, znači otprilike na nacionalnoj razini zaštiti ono što je akademsko, što se veže za umjetnost, za znanost, za obrazovanje u cjelini, zaštitu baštine, kulturno nasljeđe. Sve smo mi to nastojali ugraditi u našu Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnost. Suradnja sa drugim akademijama je jedan od prioriteta kako u Bosni i Hercegovini, tako u našem okruženju. I vjerujem da ono što danas radimo otvorilo je potpuno vrata suradnje sa regionalnim akademijama. Ja mislim da ćemo mi nakon ovih ključnih početnih organizacijskih aktivnosti koje smo imali staviti sebi u zadatak i kroz današnje naše zasjedanje da izgradimo adekvatan prostor Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Bosni i Hercegovini ovdje upravo u Mostaru kao još jednom sjedištu Hrvatske ključne institucije, ali na isti način jačati u mrežu komunikacijsku sa akademijama koji su po prirodi srodne i s kojima treba napraviti jednu višu razinu suradnje.